Moje ime je Ricardo Druškić. Sada ćete vidjeti neke od mojih radova, od kojih je sačinjen moj mikrokosmos. U vrijeme pandemije, moj svijet je življi nego prije. Iako je dolaskom virusa planeta prividno stala. Kolektivna panika se osjeti u zraku. Ja sam svoje strahove pretvorio u stvaranje. Ne samo zbog potrebe da sačuvam duh, već i zbog želje da učinim nešto za one kojima je potrebna pomoć. Sve radove koje danas vidite, ali i radove sa mog Instagram profila, možete naručiti u dva formata, A3 i A4. Radovi su uravnjeni i dolaze u printanom obliku. Njihova cijena je 30 i 50 maraka. A sav prihod ide u udruženju pomozi.ba. Puno je onih kojima je potrebna naša pomoć. A ta pomoć je naša moralna i etička dužnost. Također me raduje činjenica da su BH umjetnici brzo odreagovali na krizu. Veliki broj online izložbi i umjetničkih kolaboracija je obogatio moju karantinsku svakodnevnicu. Osjećaj zajedništva sa cijelim svijetom u meni nikada nije bio jači. Stoga se nadam da će nam ova izložba pomoći da se prisjetimo kako nismo sami iako smo osamljeni. Budite zdrava tijela i duha. Čuvajte sebe, čuvajte druge.